Utrci za župana Zagrebačke županije priključio se Mihael Zmajlović. Domovinski pokret predstavio kandidate za župana i gradonačelnicu Zaprešića. Podršku kandidatima zagorskog SDP-a dao Peđa Grbin. Kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba obišla teško oštećenu školu. Organizirano prvo darivanje krvi u Jakovlju. Kreću radovi na novom Ivanić-gradskom kružnom toku. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. U ime SDP-a utrci za župana Zagrebačke županije priključio se Mihael Zmajlović. Na konferenciji za medije u Velikoj Gorici objasnio je zašto je odabrao baš ovaj županijski grad i na čemu će se, ako pobjedi na izborima, temeljiti njegova politika. SDP-ov kandidat za župana Zagrebačke županije bit će Mihael Zmajlović, koji je neki dan u Velikoj Gorici istaknuo da je ova županija jedina u Hrvatskoj koja nema sjedište na svojem teritoriju, već na području drugog grada. I to je ono što želim promijeniti kao kandidat za župana, promijeniti sjedište u šesti grad po veličini u Republici Hrvatskoj, najveći u Zagrebačkoj županiji, to je Velika Gorica. No to ne znači da ćemo centralizirati stvari, naprotiv, ovim potezom želim približiti županiju građanima i njihovim potrebama. To znači da sve službe županijske upravni odjeli trebaju naći svoje mjesto u ovih 9 gradova, 25 općina. Kandidat za župana Zagrebačke županije zalaže se za decentralizaciju i približavanje građanima kroz digitalne usluge. Dodao je i da je dosadašnja vlast ključne odluke donosila u hotelu. Ja sam svoju kandidaturu i najavio upravo na taj način simbolički, rekao da je došlo vrijeme za check out, za odjavu iz tog hotela, simbolički odjavu od 20-godišnjeg staromodnog načina vođenja te županije. Osvrnuo se i na slab rating SDP-a u proteklom razdoblju. Ja mislim da SDP sa novim vodstvom radi dobar posao, dakle radimo temeljito i marljivo, rating SDP-a raste, ne raste strelovito, ne možda onako kako bismo mi htjeli, ali povjerenje ljudi se treba graditi postepeno i vjerujem da će se na ovim lokalnim izborima to i potvrditi. Na kraju je zaključio s time da SDP ima dobre kandidate u gradovima i općinama gdje otprije ima podršku, a da će odgovornost za rezultate lokalnih izbora snositi lokalne organizacije, ali i nacionalno vodstvo. Svoje kandidate za župana Zagrebačke županije i gradonačelnika Zaprešića proteklog je vikenda predstavio Domovinski pokret. Uz svoje stranačke kolege stao je i predsjednik stranke Miroslav Škoro, a najviše se govorilo o borbi protiv korupcije. Poznati su i kandidati Domovinskog pokreta za župana Zagrebačke županije i gradonačelnicu Zaprešića. U utrku za župana ide magistar pravnih znanosti Domagoj Lovrić. Danas stojim pred vama kao kandidat Domovinskog pokreta za župana Zagrebačke županije. Stojim kao građanin koji cijeni rad i stručnost, kao jedan od vas koji želi tu biti i raditi za boljitak svih. Lovrić je kao najveće probleme u županiji izdvojio korupciju i nejednaku razvijenost gradova i općina unutar nje. Za gradonačelničko mjesto u Zaprešiću borit će se Barbara Knežević, predsjednica Zaprešićkog ogranka Domovinskog pokreta i gradska vijećnica. Za mene to nije nekakav posao, nekakva privilegija, nekakva markica koju koristite kad vam treba i kad vam ne treba. Za mene je to jednostavno poziv na mukotrpan rad, na služenje zajednici, to je jednostavno briga za svaku kunu koju vi dajete u ovaj proračun i briga da vam se ta kuna više struko vrati kroz javne djelatnosti, kroz vrtiće, kroz sve usluge koje vam ovaj grad može i mora pružiti. Knežević je dodala da će, ako ona pobjedi na izborima, zapošljavanje i javna nabava biti transparentni. Rekla je i da će novim dvorima vratiti stari sjaj, urediti ulice, riješiti problem dječjih vrtića i jezeru za Jarki dati bolji status od zagrebačkog Jaruna. Podršku je kandidatima pružio i predsjednik stranke. Domovinski pokret će tamo gdje nakon 10-11 mjeseci postojanja ima svoje kandidate i svoje ljude, naravno izaći s njima, a tamo gdje procijenimo da treba podržati nekoga drugoga, rado ćemo podržati i druge sposobne, kvalitetne ljude. Škoro je dodao da će uvijek podržati one koji će se boriti protiv korupcije, klijentelizma i duopola HDZ-a i SDP-a. Na konferenciji za medije u Zaboku SDP je predstavio kandidate i kandidatkinje za predstojeće lokalne izbore. Za čelna mjesta predstavljeno je čak 11 žena, a podršku je dao i predsjednik SDP-a Peđa Grbin.
U gradu Zaboku SDP je predstavio svoje kandidatkinje i kandidate za predstojeće lokalne izbore, a predsjednik SDP-a Peđa Grbin ističe kako je rodna ravnopravnost u samim temeljima stranka. SDP je stranka koja se zalaže za solidarnost. Stranka koja se zalaže za slobodu, demokraciju, poštenje i pravdu. Da nemamo ove muškarce i žene, i to ovdje u Krapinsko-Zagorskoj županiji, u jednakom broju, jer je rodna ravnopravnost u samim temeljima djelovanja SDP-a, da nemamo ove ljude koji su u stanju te programe ostvariti. Neki od kandidata tek kreću po prvi mandat, a predsjednik SDP-a Krapinsko-Zagorske županije ističe kako neće obećavati ono što se ne može ispuniti, već se vode osjećajem za pravdu. Idem po svoj prvi mandat, nadam se. Mislim da Budinščina može bolje i hvala SDP-u na prilici. Kandidirala sam se jer prije svega volim svoj grad i ne želim da to više bude grad u kojem nisu posloženi prioriteti, u kojem se sve radi stihijski, koji ne aplicira i ne koristi financijska sredstva iz fondova Europske unije, u kojem nema sadržaja za sve njegove stanovnike bez obzira kojoj generaciji pripadali, koji sad već debelo zaostaje za okolnim gradovima pa i općinama i koji je postao županijsko središte samo na papiru. Ja se držim teze da ne pobjeđuje uvijek bolji i da ne gube uvijek lošiji. Nažalost, sad sam prošli puta izgubio, ali su me nakon izbora odmah građani pozvali i pružili podršku za da probam još jedan put. Nitko od ovih kandidata i kandidatkinja neće graditi tvornicu cjepiva u Krapinsko-Zagorskoj županiji, jer to su kandidatkinje i kandidati koji čvrsto stoje na zemlji, ali osim što čvrsto stoje, imaju i srce, imaju i dušu, ali imaju i nešto što je u Zagorju najvažnije, a to je osjećaj ne za pravdu, već osjećaj za pravicu. Lokalni izbori sve su bliže, čime se sve više otkriva liste kandidata različitih političkih opcija. Potrebno je pristupiti hitnoj obnovi škola zbog sigurnosti i dobrobiti djece, zaključila je Vesna Škare Ožbolt, kandidatkinja za gradonačelnicu grada Zagreba pri obilasku osnovne škole Bukovac. Pritom je provjerila status izgradnje novog objekta škole i razgovarala s prisutnim roditeljima. Okolnosti u kojima se gotovo godinu dana nalaze učenici teško oštećene osnovne škole Bukovac roditeljima stvaraju teškoće. Majka čije je troje djece do potresa pohađalo osnovnu školu Bukovac, po svako dijete ide u drugu školu u kojoj je raspoređeno. Vi trebate doći do osnovne škole Petra Pradović. Drugo dijete trebate pokupiti, morate ići na Žuti Breg i treće dijete morate na Vrana odkupiti. Nakon potresa koji je pogodio Zagreb u ožujku prošle godine, donesen je zakon o obnovi grada Zagreba od potresa. Međutim, za cjelovitu rekonstrukciju škole trebalo je proći cijelu zakonsku proceduru. Zakonu su se roditelji usprotivili s obzirom na to da je za osnovnu školu Bukovac još prije potresa bio spreman projekt rekonstrukcije. Izradili projektnu dokumentaciju 2019. godine. Možda je ružno reći, ali potres je bio ono što je Prelomilo, idemo do kraja s tim. Moja vizija je da se puno veće ovlasti daju mjesnim odborima i gradskim četnicima kod odlučivanja. Apsolutno. Jer šta sad tu grad ima, ne znam, filozofirati i sa natječajima i sa ovim sve. I ne sada ono, nadstrešnica košti 400 tisuća kuna, jer zato što se naručuje iz grada. Treba mnogo brže i racionalnije pristupiti rješavanju ovakvih projekata, jasna je Vesna Škare Ožbolt. Dodala je da prije raspisivanja natječaja za projektnu dokumentaciju te izvođača radova za gradnju, treba raspisati natječaj za odabir izvođača radova za rušenje. Niti djeca, niti roditelji više ne mogu čekati početak radova. Po prvi put u općini Jakovlje organizirano je dobrovoljno darivanje krvi. Uz potporu Crvenog križa Zaprešić, ova akcija u budući će se organizirati jednom godišnje. U suradnji s Crvenim križom grada Zaprešića, u općini Jakovlje prvi put je organizirano dobrovoljno darivanje krvi. Odazvali su se mještani iz općine Jakovlje, ali i susjednih općina. Bilo je preko 20 darivatelja krvi, dosta ih je bilo onih koji su imali volju i želju dati krv, ali nisu zadovoljili određene kriterije, ali za prvi put je možemo reći da je odaziv dosta dobar. S obzirom na epidemiološku situaciju, darivanju krvi ne mogu pristupiti osobe koje su unazad 14 dana putovale izvan Republike Hrvatske
ili koje su unazad 14 dana bile u kontaktu s osobom zaraženom koronavirusom. Osobe koje su same preboljele koronavirus smiju pristupiti darivanju krvi nakon proteka 28 dana, dok osobe koje su se cijepile protiv koronavirusa smiju pristupiti nakon proteka 2 dana od cijepljenja. Iako je situacija s epidemijom stvorila probleme, količine krvi trenutno su dostatne. Pa jedno vrijeme je bilo slabije, ali sada je sve veći odaziv. Kako je korona, nešto manje ljudi dolazi, ali ukupno je dovoljne su količine krvi. Ovakva akcija dobrovoljnog darivanja krvi u suradnji s Crvenim križom Zaprešić u općini Jakovlje održati će se jednom godišnje. Ja sam se isto danas odazvala darivanju krvi, moram reći da po prvi puta. Isto uvijek tu postojala nekakav bojazan, ali stvarno nije ništa strašno i samo se prepustiti ovim vrsnim ljudima. Jučer je u Ivanić-Gradu započela izgradnja kružnog toka zbog čega se prometovanje neće odvijati uobičajenim redom. Radovi će se završiti kroz 30 dana. U Ivanić-Gradu su od ponedjeljka 15.3. započeli radovi na izgradnji kružnog toka na križanju Omladinske ulice s ulicom Slobode. Za vrijeme izvođenja radova prometovanje tim križanjem bit će otežano i regulirano privremenom prometnom signalizacijom, djelomično preko gradilišta, a djelomično okolim ulicama Sajmišnom, Moguševom, Dubrovačkom, Kralja Tomislava i drugim ulicama. Planirano vrijeme izvođenja završetka radova je 30 dana. Poštovani gledatelji, bile su to podnevne vijesti. Gledajte nas i u 17:30. Hvala vam na pažnji, ugodan dan i lijep pozdrav.